Evo, dobar dan svima. Na početku osvrt na nekoliko aktualnosti. Prvi je tema koja je nedavno zanimala javnost, točnije prije dva dana, a to su upisi u vrtiće. Dakle, upisi u vrtiće u gradu Zagrebu i vrtići u gradu Zagrebu su postali prije svega prilično nedostupni i ekstremno skupi, posebno privatni vrtići, gdje je iz udruge privatnih vrtića najavljeno poskupljenje između 150 i 250 eura mjesečno. To je ogroman novac, tako da pojedini roditelji koji ne mogu svoju djecu upisati u javne vrtiće plaćaju čak 500 eura. To je neprihvatljivo, to je skupo, takvih roditelja je sve više, ove godine otprilike 1400, za razliku od prošle godine koje je bilo otprilike 564. Dakle, riječ je o 3 puta povećanju broja roditelja i djece koja se prijavljuju u gradske vrtiće. Zašto? Zato jer je to postalo ekstremno skupo za njih plaćati privatne vrtiće. To samo je dokaz tome da standard u gradu Zagrebu pada, a prvenstveno se to može vidjeti zbog toga što je između ostalog u gradu Zagrebu Tomašević uveo najveći porez na dohodak. Dakle, mi imamo najveći porez na dohodak u cijeloj Hrvatskoj i zbog toga su i vaše plaće manje. Inače, koliko je djece ostalo bez vrtića? Prema službenim podacima koje je rekla Danijela Dolenec, otprilike 1900 djece, no neslužbeni podaci, ona djeca koja još nisu ispunila elementarnu dob za upis u vrtiće, još toliko, dakle 1896. Što zapravo sugerira da je ukupan broj djece koji je ostao bez vrtića otprilike skoro 4000 djece, dakle 3900 djece. Podsjetit ću, ta situacija je bila čak bolja za vrijeme prošle vlasti, zato jer je mjera roditelj odgajatelj kompenzirala jedan dio te djece. S druge strane, sad imamo situaciju da je jednostavno ogroman broj djece neupisan u vrtiće i da su roditelji prisiljeni upisivati djecu u privatne vrtiće. Druga važna tema na kojoj ću insistirati do sudnjeg dana je šteta koju je Tomašević napravio prilikom raskidanja ugovora sa pročistačem, gdje će grad Zagreb morati platiti po njihovim informacijama i po njihovim izračunima iz grada preko 300 miliona eura, dok je ostanak u koncesiji pročistača koštao nešto manje od 150 miliona eura. Jer ako pogledate podatke, 20 do 28 miliona eura je godišnje bila naknada koncesionaru zagrebačkih otpadnih voda. To je otprilike 150 miliona eura do kraja isteka mandata, a sada po dodatku C7 ugovora grad Zagreb će morati platiti preko 300 miliona eura, zato jer su prije 6 mjeseci jednostrano donijeli odluku da izlaze iz koncesije, da bi eto mogli dobiti 323 miliona eura iz europskih fondova za obnovu vodovodne mreže. Sjećate se, to su ona sredstva koja su neslavno propala zbog šlamperaja. Moje je pitanje da Tomašević objasni te brojke. Da objasni zašto je napravio u ovom konkretnom slučaju rupu za grad Zagreb veću od 150 miliona eura. Prvi razlog na skupštini je bio to da je 323 miliona eura se mora financirati za obnovu vodovodne mreže iz europskih fondova. Nakon što je to propalo, kao što znate, šlamperajom njega i njegove gradske uprave, sad je drugi razlog da se mora financirati treća faza izgradnje pročistača iz europskih fondova. Moje pitanje, nek pokaže na kojem natječaju. Je li ima takvog natječaja? Takvog natječaja čak ni nema. I još jedna stvar, i još jedna laž koja se provukla u javnom prostoru, a to je da će se cijena određivati dogovorno sa koncesionarom, sporazum. To je neistina, to je laž. Zašto? Zato jer je ugovor raskinut jednostrano. Kad raskinute ugovor jednostrano, a ne sporazumno, onda morate platiti cijenu koja iznosi točno onoliko koliko kaže u dodatku C7 ugovora o samom pročistaču. Šteta samo u ova 3 projekta, zadnja koja sam nabrojao, se mjeri preko milijarde kuna. Imamo štetu 323 miliona eura koje grad Zagreb nije dobio za obnovu vodovoda, s druge strane penale koje će morati platiti preko 300 miliona eura i da ne kažem ono što je bilo prije ljeta, da će Zagrebačka plinara ostati godišnje bez 240 miliona eura prihoda i na razini 3 godine. Ukupna šteta u samo ova 3 projekta je već preko milijardu eura.